Zovem se Jan, a ovo su Ljubilane 10. zimske radionice. Ove godine imamo 40 radionica. Možete doći gdje god želite i kad god želite. A ako vam to nije dovoljan razlog, možete doći samo da... Od robotike, izrade privjesaka i nakita, do pravljenja palačinki i raznih drugih radionica. Ako ne želite doći sami, slobodno možete povesti prijatelje. Ja sam Jan, a ovo su bile zimske radionice.